Poštovani gledatelji, dobrodošli. Počinje dnevnik, ovo su naše današnje najave. Završen međunarodni projekt o energetskoj obnovi u javnim zgradama, Osijek svoj dio sredstava uložio i u energetsku obnovu vrtića Latica. Županija podržala rad klastera poljomehanizacije s 35.000 kuna, dobro će doći za širenje poslovanja i prezentaciju slavonskih iskustava s poljomehanizacijom. U Vukovaru u tijeku rekonstrukcija raskrižja državne ceste D2 s pripadajućim cestama u kružni tok, gradit će se i novi nadvožnjak preko pruge. U Osijeku je održana zaključna konferencija 22 milijuna eura vrijednog međunarodnog projekta o energetskoj učinkovitosti u javnim zgradama te akcijskim planovima, provedbi i praćenju. Po završetku projekta Osijek uz ostalo ostaje energetski obnovljen dječji vrtić Latica, a kroz projekt je razvijena i metodologija planiranja energetske obnove javnih zgrada. Grad Osijek ugostio je završnu konferenciju međunarodnog Interreg projekta Impuls energetska učinkovitost u javnim zgradama, koji je otvoren 1. studenog 2016. i zaključio se sa 30. srpnjem 2019. godine. S hrvatske strane stručni partner bio je Energetski institut Hrvoje Požar iz Zagreba. Mi smo dakle u sklopu tih alata koje smo razvili dopustili svakoj jedinici, odnosno gradu, da odabere parametre na osnovu koji će određivati kako obnavljati zgrade, dakle javnog sektora. U sklopu tog alata kojeg smo razvili imamo 46 raznih indikatora, od okolišnih, ekonomskih, a također i naravno i energetskih. Mi smo razvili alat koji će dozvoliti svakome da odabere na koji način želi postaviti prioritete u samoj obnovi. Grad Osijek je kroz ovaj projekt razvio metodologiju za planiranje energetske obnove javnih zgrada, a njegovi gradovi partneri bili su grčki Heraklion, španjolski Elče, francuski Cannes, talijanska Ravena te Mostar iz Bosne i Hercegovine. Grad Osijek je već napravio jedan takav plan u sklopu ovog projekta. Mi smo dakle zajedno sa timom iz grada Osijeka definirali parametre ulazne i napravili plan za narednih 17 godina kako bi ta obnova trebala teći. Naravno, ovisit će o sredstvima Osijeka, o planovi se naravno mogu i mijenjati, međutim u Osijeku je već dosta toga napravljeno, a i mislim da će ovi alati pomoći da se vidi dakle i sami efekti same obnove, dakle uštede, ono što nas i zanima. Od tih 160 tisuća eura realizirali smo djelomično energetsku obnovu dječjeg vrtića Latica, uveli sustav na daljinsko upravljanje i naravno očitanje potrošnje same energije. Ono što je najvažnije i ono što smo dobili iz ovoga projekta Impuls je to da smo dobili alat s kojim ćemo moći utvrditi i mjeriti mjere koje najviše donose energetske uštede kad izabiremo objekte s kojima ćemo ići u energetsku obnovu, jer na taj način ćemo imati jasan smjer gdje ulagati sredstva grada u smislu povrata uloženih novaca. Ovisno o odabiru prikladnih energetskih alata, moguće je planirati konkretnije financijske uštede. Mi smo definirali 4 vrste obnove, od male do zadovoljavanja skoro nule energetske zgrade. Dakle, kad se rade neke manji zahvati, dakle tipa ne znam, termostatski ventil na radijatorima, mijenja se rasvjeta, možemo govoriti o nekim uštedama od 10 do 20% u primarnoj energiji. Ako se radi neki veliki zahvat, kao što je dostizanje standarda nule energetske zgrade, u tom slučaju uštede mogu ići čak do 90%. Zamjenik osječkog gradonačelnika ističe kako se više od izravne financijske koristi od ovog projekta dobilo u iskustvenom smislu te o alatima koji će se koristiti i u narednim energetskim projektima. U Vukovaru, jednom od najvećih gradilišta u Hrvatskoj, u tijeku je rekonstrukcija raskrižja državne ceste D2 i ulica Županijske, Gunduličeve i Dunavskog prilaza u kružni tok sa sanacijom postojećeg i izgradnjom novog nadvožnjaka preko pruge. Vrijednost ovih radova je 23,5 milijuna kuna, a već su najavljeni i novi, među kojima je izgradnja dugo očekivane vukovarske obilaznice. Upornjaci za novi nadvožnjak u Vukovaru su postavljeni, a do kolovoza bi na njega trebao biti preusmjeren promet kako bi mogla započeti izgradnja kružnog toka, koji će znatno olakšati prometovanje u trenutnom raskrižju državne ceste D2 i ulica Županijske, Gunduličeve i Dunavskog prilaza. Ukupna investicija projekta oko 25 milijuna kuna i nadam se da će svi građani biti zadovoljni nakon što se cijeli projekat završi, jer će to ovaj kružni tok koji bude, ajmo reći turbo kružni tok, dodatno rasteretiti ovo raskrižje i sam prilazak luki, koja je također i po svim pokazateljima izrazito frekventna, dakle po pokazateljima za ovu godinu, dakle da imaju izvanredan rast samog prometa. To raskrižje predstavljalo jedno usko grlo gdje je doista teško bilo manevrirati i
kombi vozilima, kamoli vozačima teretnih kamiona koji znamo koliko su dugački. Tako da evo sa ovim rješenjem dobit ćemo jedan lijep kružni tok koji će u značajnoj mjeri ne samo olakšati ulazak u luku Vukovar, nego i povećati sigurnost ulaska, što nam je iznimno značajno i za vozače koji obavljaju svoju redovnu djelatnost, zarađuju svoj kruh, ali jednako tako i za sve sudionike u prometu koji prometuju u ovim prometnicama. Rok za dovršetak radova je 9 mjeseci. Plan je dakle da izvođač završi sve radove do 17.12. ove godine. Obzirom kojim intenzitetom rade, dakle prije terminskog plana, nadam se da bi mogli završiti čak i mjesec dana prije samog roka, dakle čak do dana sjećanja, nadamo se. Investicijski projekti Hrvatskih cesta u Vukovar su započeli prije nekoliko godina, a kruna svega je bila rekonstrukcija državne ceste D2 Kudeljarske ulice i Priljeva. Dovoljan je podatak da je prosječni dnevni promet kroz grad Vukovar 11.500 vozila. Ako uzmete u obzir da je za autocestu potrebno 14.000 vozila, onda se možete misliti kolika je to frekvencija prometa, a samim time i prometnog opterećenja na samu kolničku konstrukciju. I stoga su Hrvatske ceste odlučile krenuti u sanaciju same prometnice, dakle u sanaciju utrošenog cirka 30 milijuna kuna. Vrlo nam je bitno bilo izdvojiti zapravo pješake i bicikliste sa prometnice na koje prometuju vozila, što smo evo po prvi put zapravo u povijesti grada uspjeli i na kraju i do kadrovi idu prolaze biciklisti. Možete si misliti koliko je tu zapravo biciklista i pješaka, prolazi velik broj učenika koji komunicira iz svojih kuća prema školama i u povratku također. I naravno da nam je stalo do sigurnosti građana i stoga smo iznimno zadovoljni što smo uspjeli evo po prvi put Borovo naselje kao gradsku četvrt povezati sa središtem grada Vukovara. Ove dvije investicije teške su više od 50 milijuna kuna, a već kreću i novi projekti. Imamo uvođenje izvođača na još jednom projektu, dakle riječ o Županijskoj ulici i ulici Antuna Bauera, vrijednosti 7,5 milijuna kuna. Sljedeći tjedan planiramo montažu semafora kod vodotornja, tako da evo Hrvatske ceste ulažu iznimna sredstva u grad Vukovar. I evo napomenuo bi još jedan iznimno veliki, usudio bi se reći, kapitalan projekat, najveći u ovom dijelu Hrvatske, dakle u cijeloj Slavoniji i Baranji, riječ o izgradnji vukovarske obilaznice vrijednosti 265 milijuna kuna. Natječaj za izvođača radova trebao bi biti raspisan u jesen, pa bi za godinu dana trebala početi realizacija tog velikog projekta. Osječko-baranjska županija dodijelila je klasteru poljomehanizacija potporu u iznosu od 35.000 kuna. Novac će dobro doći za potrebe širenja poslovanja po svijetu te predstavljanje slavonskih iskustava s poljomehanizacijom u poljoprivredi i povećanju BDP-a. Sudjelovanje na sajmovima diljem svijeta klasteru poljomehanizacije znači puno i znači napredovati. Tako će uz pomoć Osječko-baranjske županije klaster sudjelovati na dva velika projekta u inozemstvu. Prvi je projekt internacionalizacije poslovanja gdje predstavnici klastera odlaze na sajam agritehnike u Hanoveru, Njemačku. To je dakle najveći svjetski sajam poljoprivredne mehanizacije. Tako da je tu vrlo važno sudjelovati i na neki način se prezentirati, jer kroz taj sajam mi smo postali vidljivi praktički u cijelom svijetu. Direktor klastera najavio je i odlazak u Japan. Prošle je godine u Vinkovcima i Osijeku održana konferencija o ekosustavu gdje je sudjelovala i ta država. Ove godine je tema technological changes, tehnološke promjene i društvo. Unutar toga je klaster praktički sa temom gdje ćemo vidjeti koliko je poljoprivredna mehanizacija unutar ovog područja Slavonije i Baranje, koliko je to utjecalo na razvoj, znači same poljoprivrede, i koliko je to utjecalo na povećanje BDP-a, i to će biti moja uloga na toj konferenciji u Japanu, gdje ću napraviti jedan, da tako kažem, znanstveni rad koji ću prezentirati, a kroz taj rad prezentirati i klaster poljomehanizacije. Sve to omogućeno je zbog današnjeg potpisivanja ugovora o dodjeli financijske potpore u iznosu od 35.000 kuna sa dožupanom Osječko-baranjske županije Goranom Ivanovićem. Poticanje gospodarstva možda nije veliki iznos kad se gleda jedinična cijena toga iznosa, no ovakvom jednom klasteru koji se bavi poljomehanizacijom, i to na globalnom, na svjetskom tržištu, znači dosta. Skupi su odlasci na sajmove, no ako se tamo ne odlazi, neće se moći ništa ni prodati, neće se uopće moći biti globalni igrač.
Osječko-baranjska županija trudi se stvoriti stimulativno okruženje za razvoj poduzetništva. Mi smo ove godine osigurali 8,6 miliona kuna, u usporedbi sa 2017. godini to je povećanje od 100%. Jedna od aktivnosti na kojoj se vidi povećanje upravo je ovaj ugovor koji smo danas potpisali sa klasterom poljomehanizacije. Prošle godine bio iznos od 25 tisuća kuna, ove godine to je iznos od 35 tisuća kuna. Klaster većinu svojih aktivnosti odrađuje kroz sajmove i konferencije koje znače traženje investitora, potencijalna nova tržišta i sklapanje novih poslovnih projekata. 110 uboda u 15 minuta. Komarci su ove godine zadali Vukovarcima veliki glavobolje, a pravovremenom reakcijom Vukovarske gradske uprave spriječena je veća katastrofa. Nakon dva aviotretmana i 4 sa zemlje, situacija je pod kontrolom, no u Vukovaru se pitaju zbog čega je uopće došlo do ove situacije, te zbog čega u Hrvatskoj nema sustava koji bi spriječio takve okolnosti. Vukovarci sada uživaju u središtu svoga grada, no situacija je početkom lipnja bila znatno drugačija. U svim dijelovima Vukovara vladali su komarci, a u rubnim dijelovima grada ubadali su i više od 110 puta u 15 minuta. Nije bilo druge već iz zraka se boriti protiv krvopija. Prvi aviotretman smo napravili 21. lipnja i zatim drugi aviotretman na dan državnosti 25. lipnja. Aviotretmanima pokrivamo 2500 hektara površina, a adulticidno sa zemlje tretman predviđen je i ugovorom i radom 1500 hektara. Najezda komaraca ove se godine pojavila zbog preklapanja tri klimatološka fenomena, visokog vodostaja, temperature zraka od 32 do 35 stupnjeva, te u Vukovaru čak 47 dana neprestanih kiša. Do tada smo napravili već početkom 3. mjeseca larvicidno, grad inače Vukovar je predvidio 13 larvicidnih tretmana, mi smo do tada napravili već 6 larvicidnih tretmana, međutim nismo mogli djelovati adulticidno iz razloga tih kišnih dana, vjetra i totalni nepovoljni vremenski prilika. U gradu Vukovaru već godinama izdvajaju novac za borbu protiv komaraca, no mnoge jedinice lokalne samouprave ne čine ništa po tom pitanju, a problem je i nedostatak bilo kakvog sustava na nacionalnoj razini. Apsolutno ne postoji nikakav sustav. Volio bi da mogu reći barem dobro osmišljen sustav da nedostaje. Međutim, ne postoji uopće sustav bavljenja sa ovom problematikom. Koja je funkcija države u ovom u smislu, kad je u pitanju ova problematika? Koja je funkcija sustava zdravstva s aspekta brige za javno zdravstvo, za suzbijanje prijetnje nekakvih širenja zaraznih bolesti, njihovih prijenosnika i tako dalje? I naravno, kakva je funkcija znanosti u ovoj državi? Mi ovdje kod nas u Slavoniji radimo samo vatrogasne mjere. Nema konciznog rješenja, sistematskog, da se nešto radi. Mi bi mogli uzeti primjer iz Njemačke kako su isušene močvare uz dolinu Rajne i nema komaraca, ali mi to imamo osjećaj kao da namjerno nećemo isušiti da bi mi mogli raditi nešto oko toga i da bi se mogli baviti s tim. U Hrvatskoj trenutno aviomehanizacija za borbu protiv komaraca uopće ne postoji, pa se iz zraka protiv komaraca bore Mađari. Ponovno smo kao sustav zakazali. Ja ću to odgovorno reći, meni nije jasno da si mi možemo dozvoliti situaciju da kao država ne raspolažemo aparatima koje naš zakon zahtjeva i ljudskim resursima koji su u stanju obaviti zadatak. Nažalost, ja sam jedini pilot koji je još u Hrvatskoj, to možda malo zvuči ovako neobično, ali jedini pilot u Hrvatskoj koji može odraditi ovaj posao što trebam, jer nema više uz našu staru firmu koju sam nekad radio, Privredna avijacija Osijek, koja je imala 22 ovakva zrakoplova, nažalost to se raspalo i svela se priča, evo, na mene prisutnog ovdje koji jedini mogu napraviti taj posao. Vukovarski gradonačelnik pozvao je sve da se uključe u sustavnu borbu protiv komaraca. Ne napadam nikog, ja se zahvaljujem jer je doista i premijer i Vlada Republike Hrvatske su promptno reagirale na poziv u pomoć, gdje je prvo Osječko-baranjska županija poslala zahtjev, a nakon toga i grad Vukovar, Vukovarsko-srijemska i Međimurska županija. Tako da te dobre volje ima. I evo kažem, bez prozivanja u sinergiji, nadajući se sinergiji, već danas će poziv otići iz grada Vukovara prema mjerodavnim institucijama da se ovom problemu pristupi sustavno.
U Osijeku je predstavljena nova turistička atrakcija s područja Virovitičko-podravske županije, u kojoj su svojevremeno pokrenuli projekte obnove svojih dvoraca, te ih obnovljene jednog po jednog uvrštavaju takozvanu plemičku rutu. Ruta je predstavljena u Osijeku usred tvrđe, koja je sama po sebi pak osječki odgovor na ovaj trend oživljavanja povijesnih objekata. Podravci su krenuli ozbiljno u posao obnove svojih dvoraca i njihovo stavljanje u turističku funkciju. Kako na svom području imaju dosta plemičkih posjeda raznih namjena, odlučili su povezivati ih u jedinstvenu priču, koja će na kraju utvoriti takozvanu plemičku rutu. Sama ruta znači se sastoji od dvorca Pejačević, Kurije, Janković u Kapela dvoru, dvorca Janković u Suhopolju, znači također i Ljetnikovca grofa Draškovića u Kapela, u Noskovačkoj Dubravi, koji je informativno-edukativni centar i hostel. Dvorac Pejačić u centru Virovitice je pred završetkom. Znači njegovo otvaranje, službeno otvaranje je početkom 10. mjeseca. Također je u planu još i obnova dvorca Janković u Caboni, koji će biti pretvoren koji će imati namjer nekog zdravstveno wellness turizam. Puno objekata znači puno posla za obnovu, kako sredstva povlače iz EU fondova, tako ih i ulažu. Sada su se pohvalili obnovom dvorca Janković u Suhopolju, prije kojeg su pak obnovili Kuriju Janković u Kapela dvoru, koja je danas Hotel Heritage s 4 zvjezdice. Jedan po jedan obnavljaju se dvorci na području Virovitičko-podravske županije i gotovo svi se stavljaju u funkciju turizma. Znači od smještajne funkcije, funkcije posjetiteljskog centra, interpretacijskog centra. I u stvari, osim što je to veliki posao, to je istinski velika radost za sve nas. Dvorac Janković će početkom kolovoza biti otvoren za javnost. Imaće niz sadržaja, wellness, 5D kino i obnovljen perivoj. Sam projekt je počeo 2016. godine i sa nekim trajanjem od nekih 36 mjeseci. Sam projekt je vrijedan otprilike nešto manje od 40 milijuna kuna, dok iznos besplatnih sredstava iznosi nešto manje od 33,5 milijuna kuna. Osijek zbog tuđih uspjeha nema kompleksa. Dapače, Podravci su svoje projekte predstavili u tvrđi, koja je upravo osječki odgovor na trendove obnove baštine. Što se tiče grada Osijeka i turističke zajednice grada, mi sad intenzivno dakle radimo na ovom projektu tvrđa kao najznačajnijem kulturnom projektu u gradu, koji će dakle sa obnovom infrastrukture, a potom i posjetiteljskog centra na samom ulazu u tvrđu, značajan doprinos dati uopće toj infrastrukturi, kako da kažemo, od samog parkirališta, mogućnosti prezentiranja turističke ponude grada na jednome mjestu, i siguran sam da ćemo stvoriti jednu još bolju priču nego što ona do sada. A istaknuto je kako i Osijek ima svoju rutu, i to secesijsku, na kojoj se obnavljaju parkovi, znamenitosti, a također ima i dvoraca. No, zaključak je da trebamo evo pratiti šta kolege rade i vidjeti neke dobre ideje i što bi mogli primijeniti na našoj sredini. Pred Podravcima je, kao i pred svim Slavoncima, napor da svoje znamenitosti nametnu, kako bi jednog dana, kao na spomen Trakošćan, Veliki Tabor ili Klenovnik, svi znali gdje se nalaze dvorci Pejačević, Janković i drugi plemički ljepotani. Glumci Gradskog dramskog kazališta Gavela i HNK u Šibeniku nisu imali problema s tim što je film Kako je počeo rat na mom otoku, po kojem su radili predstavu 96. bio izvrsno prihvaćen od publike i struke. Predstava se k tomu osvrće još i na aktualne političke i društvene situacije, a dugotrajni pljesak na kraju potvrdio je da su napravili odličan posao. Izvrstan posao odradili su i učenici Tamburaške škole Batorek u Dupke punoj crkvi Svetoga Križa. Kada radite primjerice predstavu prema filmskom predlošku koji je pobrao samo izvrsne kritike, to vam može biti određeni uteg. Međutim, s druge strane, može biti i izvrstan poticaj da to nadmašite. A čini se da je upravo to pošlo za rukom glumcima Gradskog dramskog kazališta Gavela i HNK Šibenik s predstavom Kako je počeo rat na mom otoku. Dobivamo puno jer je predstava, ajmo reći, tako dinamična i brza. Predstava traje sati 15 i vrlo je duhovita. I svi citati koji su sjedali na pravo mjesto, nešto smo u dramaturgiji, nešto je prebačeno na početak, tako da držimo nekakvu zdravu tenziju da se predstava odgleda na pravi način. Tako da mi smo se bojali u početku toga kao je li velik kao teret, kao ma što će to sad biti, kao nije to, ali na kraju zapravo isprava publika je jako dobro primila. Iako je riječ o komediji, na kraju nas kroz jednostavan tonski zapis vrati u sadašnjost, koja je daleko od bajne i snova koji su se sanjali početkom 90-ih.
To je neka tema koja, čudno je sad podsjećanje na rat, nije zapravo o tome riječ, nego je, kao što i ovaj grad jako dobro zna, proživio je svašta prije 20-ak godina. I tada smo bili, čini mi se, puno pametniji nego danas, jer znali smo se izboriti za svoju sudbinu. Danas je to malo drugačije, pa to je ovo neko humorno podsjećanje na to koliko smo bili zapravo inteligentni, koliko jedan čovjek može u trenutku kad je gurnut iz te sigurne zone učiniti za svoj opstanak. Dugotrajni pljesak osječke publike na Trgu Svetog Trojstva, gdje je premještena velika pozornica Oljka, pokazao je da je predstava pun pogodak. A pun pogodak uvijek su i koncerti Tamburaške škole Batorek. Krem de la krem u velikom orkestru, 30-ak najboljih od 100-tinjak aktualnih učenika, održali su koncert Klasika u ozračju tambure. 18.7. škola Batorek putuje na jedan veliki međunarodni festival klasične provenijencije u Francusku i pripremamo program baš tog profila, tako da eto imamo uhodan program uigran koji smo počeli raditi kad smo dobili poziv službeni već posle nove godine i to je tako dobro, dosta uigrano, tako eto imamo jedan program, jedan svoj proizvod koji možemo servirati. Crkva Svetog Križa i ovoga je puta bila puna, izvedbe popraćene gromoglasnim pljeskom. Radi se često o obredama, ne samo klasične glazbe, nego popularnih klasika, čak i revijalne zabavne glazbe koja se izvodi sa tamburaškim instrumentima. Ali na ovom koncertu večeras imat ćemo naravno priliku čuti i skladbe koje su originalno pisane za tamburaške orkestre, kao što su skladbe Bože Potočnika i našeg Julija Njikoša. Iz današnjeg programa Oljka valja izdvojiti radionice Čuvari priča Gradske i sveučilišne knjižnice Osijek, radionice litografije u galeriji Kazamat, ali prvenstveno značajnu izložbu Ivana Kožarića u Waldingeru, čije je otvorenje najavljeno za 19.30, te humornu dramu Elling satiričkog kazališta Kerempuh u 21 sat na Trgu Svetog Trojstva. Istaknuti mlađi članovi Osječkog atletskog kluba Slavonija Žito, Nikolina Užnik, Ivan Paravac i Sven Salaj nastupili su u sastavu reprezentacije Hrvatske u disciplini skok s motkom na prvenstvu Balkana za juniore i juniorke održanom u rumunjskom Cluju. Nikolina Užnik već je u veljači ove godine osvojila brončanu medalju na dvoranskoj Balkanijadi, a sada je u Rumunjskoj osvojila srebrnu medalju na otvorenom s preskočenih 340 cm. U istoj disciplini hrvatske boje branila su u Cluju i dvojica Osječana. Ivan Paravac na kraju je osvojio četvrto mjesto s preskočenih 480 cm, a iako su isti rezultat imala i prva trojica skakača, Paravac je ostao bez medalje zbog najviše pokušaja na zaletištu. U istoj konkurenciji Osječanin Sven Sale završio je šesti s preskočenih 470 cm. Današnja pretežna naoblaka i par kapi kiše nisu najava poželjnog osvježenja. Ostaje sparno i vruće, a takvo vrijeme obilježit će petak. Prognostičari za sutra najavljuju pretežno sunčano i u mnogim krajevima vruće vrijeme. Slab vjetar zapadnog smjera bit će od male koristi. Temperature će tako neometano rasti od jutarnjih 18 do maksimalnih dnevnih 30 pa i više stupnjeva Celzijevih. U našem dnevniku toliko, ali preporučamo i nastavak našeg programa. Srdačan pozdrav!